Primjerno nas je zabrinulo da je odluka donesena vrlo kasno, dakle u petak popodne, pri čemu je trebala ići u primjenu danas u ponedjeljak. Dobro je da nije, dobro je da je odgođeno na sutra. Da li će taj jedan dan odgode doista omogućiti da se sustav adekvatno posloži, to nam preostaje za vidjeti. Ono što čujemo danas je da su veliki redovi za testiranje. Dakle, svi oni koji nemaju uvjete za COVID potvrdu, to će biti veliki broj onih koji nisu cijepljeni, trebati će COVID potvrde za osnovne usluge koje dobivaju od javnopravnih tijela, od državnih tijela. Ono što je bitno, što smo mi preporučili, uvažavanje posebne situacije onih koji se ne mogu cijepiti, koji nemaju mogućnost cijepiti, koji nisu imali mogućnost izbora. I to je važno. Međutim, ono što mene i dalje brine su najsiromašniji građani. To su ujedno oni u kojima raspravljamo danas u kontekstu Zakona o socijalnoj skrbi. Dakle, ovdje mi se čini da trebalo imati jedan prijelazni period, jer ako od sutra trebate imati COVID potvrdu, a što zbog zbilja alarmantnih brojke, što zbog uvođenja COVID potvrde, odlučili ste se ići cijepiti. Nakon što se cijepite, treba ćete, ako ste cijepljeni iz 2 doze, čekati 45 dana da dobijete COVID potvrdu. U međuvremenu ne možete ostvarivati osnovne usluge. Ako test košta 150 kuna, a vi spadate u najsiromašniju kategoriju građana, pitanje je da li ćete moći priuštiti se taj test i da li ćete imati dostupne one usluge i ona prava koje građanima moraju biti dostupni. I velim, posebno me to brinu najsiromašniji građani. Krše li se onda tim potvrdama ljudska prava, kako to kažu prosvjednici? Pa, prosvjednici, moram reći, neke stvari pojednostavljaju, odnosno u pravnom smislu kršenje ljudskih prava i diskriminacija nisu isto ono što se pojednostavljeno kaže krše se prava i diskriminirani smo. Mislim da je vrlo važno s pravne strane pažljivo analizirati svaku pojedinu situaciju, pristup pojedinom dobru ili usluzi. Dakle, da li govorimo o pravu na rad, pravo na zdravstvenu zaštitu, pravo na socijalnu zaštitu i tako dalje, i onda gledati pojedine diskriminacijske osnove, odnosno pojedine skupine, jer tako pravno razmatramo što je diskriminacija. Mislim da neke pojednostavljene teze zapravo vode nepotrebne polarizacije u društvu. Dakle, što se prosvjednika tiče, pravo na javno okupljanje, sloboda mišljenja, sloboda izražavanja je ljudsko pravo i ona je zagarantirana, ali mislim da treba jako paziti kada se kaže da je nešto povreda ljudskih prava ili diskriminacija i da tu je dobro pitati stručnjake koji se bave onime što diskriminacija i povreda ljudskih prava doista jest. Znamo da imamo i postupak pred Ustavnim sudom. Mi kao središnje tijelo za suzbijanje diskriminacije i tijelo zaduženo za zaštitu ljudskih prava pažljivo analiziramo sve situacije i ukazujemo kada mislimo da nešto jest diskriminacija ili povreda prava.